smo u Roču. Ova crkva je izgrađena u 11. stoljeću u romaničkom stilu. Na horizontalnoj hasti nalazi se kompletni glagolski ili ročki abecedari od prvog do zadnjih slova, to nazivamo azbukom. Jako je mali i neprimjetan, tako da tko točno dobro ne zna, obično ga ne vidi. Došli iz Roča putem Aleje Glagoljaša do najmanjeg grada u svijetu Huma. Hum ima 2 ulice i dugačak je nekih 100-tinjak metara. Nalazimo se trenutno ispred crkve, to su župne crkve Uznesenja Marijina u Humu. Nakon Huma i Roča došli smo u Motovun. Motovun, to jest riječ Motovun dolazi od riječi Montona, što znači grad u gori. Trenutno se nalazimo ispred crkve Svetog Stjepana koju smo obišli. Također smo prošetali Istarskim zidinama i vidjeli predivne poglede.